Ja sam Anita Zanotti Štulec, vlasnica sam postolarskog obrta Anita od 1991. godine i praktički ove godine slavimo 25 godina našeg postojanja. Pristup klijentu je 1 na 1. To je inače jako zanimljiv posao zato što ostavlja vrlo veliki širok prostor između unošenja vlastite energije i prepoznavanja stilova kupca koji vam dolazi na vrata. Mi umjetnici zapravo moramo poštivati i onaj unutarnji osjećaj samoga sebe, jer svojim rukama u stvari izražavamo ono što nosimo u sebi. Kad se radi nešto po narudžbi, morate zadovoljiti prvo zakon struke, a onda poslije naravno morate zadovoljiti i želje samog kupca. Morate poštivati vrijeme izrade, osim od samog dizajna, znači osim od nekakve one osnove koja se vanjski vidi, do onih nekakvih sitnih elemenata, ne znam, izbor konca, izbor kombinacije uz koju će se to nositi. Važno nam je da li će ta osoba to obući samo jedanput ili će nositi to više puta. Nama je zaista stalo da se naš posao održi, ne samo naš, nego općenito obrtništvo da opstane, jer s time se prenose i znanja i same struke, a s druge strane se osvješćuje kupce na način da shvate da ne postoji cipela samo u trgovini, nego da netko ipak to radi.